Tudi točke na tjedan, pozdravljam Anu Kordej, načelnicu sektora za kaznene propise u Ministarstvu pravosuđa Republike Hrvatske. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Imamo dakle situaciju da u ovoj cijeloj javnozdravstvenoj situaciji sa koronavirusa zapravo se događa cijeli jedan niz širenja lažnih informacija, dezinformacija i to sad postaje već ozbiljan problem, gotovo jednako velik kao i sam medicinski problem. Zajedno ćemo pogledati jedan prilog pa se vraćamo u studio da vidimo što se zapravo protiv toga može učiniti. Snimka koja se proširila internetom mnoge u prvi mah bacila u brigu. Zagreb će biti u karanteni za 48 sati, će to tek objaviti, tako da obavite se sve kaj možete, pokupujte sve i što vam treba. Radi se o lažnoj vijesti koja je brzo demantirana, no stigla je do građana, pa je danas u trgovinama opet bila gužva. Pa ima svakih informacija, svašta se može pročitati na internetu, ali sada sam nešto previše uspaničira, nisam. Zatvaraju Zagreb i to, živi bili pa vidjeli, ali ne, pomalo vidjet će se šta će biti. Slučaj lažne snimke, ali sve slične, istražit će policija. To je kazneno djelo i ja sam naložio i policiji, glavnom ravnatelju, da se posebno pozabave takvim stvarima još od ranije. Za širenje lažnih vijesti može se kazneno ili prekršajno odgovarati. Zakon o javnom redu i miru kaže da se izmišljanje i širenje lažnih vijesti koje mogu uznemiriti građane određuje novčana kazna ili do 30 dana zatvora. Kazneni zakon pak u slučaju širenja lažnih obavijesti koje iziskuju hitno djelovanje službi može odrediti kaznu zatvora i do 3 godine. Dok jedni apeliraju na razum, drugi nisu birali riječi. Pa ja mislim da ljudi koji to rade su idioti. I to je. I mislim da ih treba i kazneno i da trebaju kazneno odgovarati. Evo, ništa drugo nemam na tu temu reći jer to je zapravo strašno. Jako je opasno širiti paniku i svaki oblik panike. Dakle, moramo biti odgovorni, ne smijemo izlaziti sa nekakovim pojavnostima ili najavama nečega što je neprihvatljivo. Ranko Ostojić, ministar u vrijeme migrantske krize 2015. kaže da je dobra komunikacija službi s javnošću najbolja prevencija. Onaj ko uznemirava javnost, uvijek se postavi pitanje da li ga treba strože kažnjavati, međutim nemojte im dizati repicu, kako se kaže. Ja sam više sklon tome da se držite onih vijesti koje daju službeni, znači kanali. Radi se o osobama s poremećajem u ponašanju, kaže HDZ-ov zastupnik, inače psihijatar Ivan Ćelić. Koji su karakterno, ajmo reći, zločesti, dakle ovako laičkim rječnikom rečeno, jer nitko normalan ne bi sudjelovao u širenju panike. I krizni stožer upozorava građane, lažne vijesti nemojte širiti. Sve im to zadaje nepotreban i dodatan posao službama koje su ovih dana i onako prenapregnute. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Evo, gospođo Korde, jedan dio smo čuli u samom prilogu, ali nije zgorega ponoviti s obzirom da se doista radi o problemu i da u idućim danima možemo očekivati dakle, i zaoštravanje tog problema s obzirom na samu situaciju i na rast broja oboljelih. Dakle, širenje neprovjerenih lažnih informacija, dezinformacija, bilo na društvenim mrežama ili u mainstream medijima, koja je to vrsta kaznenog, prekršajnog djela, kakve sankcije mogu proizaći onima koji to čine? Pa evo, ako mi dopustite, primarno bih rekla, što je i rečeno u vašem prilogu, ali nije zgorega ponoviti, da nikakvo širenje panike ne može pomoći niti nadležnim službama, niti samim građanima. U tom smislu apeliramo primarno na samoodgovornost, a tek nakon toga možemo razgovarati o nekoj prekršajnoj ili kaznenoj odgovornosti. Kao što je rečeno u prilogu, bilo kakvo širenje lažnih vijesti koje bi moglo dovesti do uznemiranosti građana je prekršaj protiv javnog reda i mira i zapriječena je novčana kazna, ali alternativno i kazna zatvora do 30 dana. Ukoliko bi se lažno uzbunile javne službe, to bi bilo kazneno djelo sa zapriječenom kaznom i do 3 godine zatvora. Kad je reč o tim sankcijama, bilo je puno razgovora ovih dana, jesu li one premale, previše blage da bi bile demotivirajuće za ljude, razmišljaju
razmišlja li se sad u ovom trenutku o promjenama i pojašavanju kazne? Pa, definitivno... Jel se uopće do sad, recimo, postupalo prema nekim od ovih koji su širili ove lažne? Pa, moram reći da je stvar policije i državnog odvjetništva kao ovlaštenih tužitelja za prekršajno i za prekršaj i za kaznena djela, tako da Ministarstvo pravosuđa kao tijelo izvršne vlasti naravno nema uvida u takve stvari, međutim uvjerena sam da i policija i državno odvjetništvo su svjesni okolnosti u kojima smo se našli i da rade sve da se pronađu i sankcioniraju počinitelji prekršaja kaznenih djela. Što se tiče učinkovitosti sankcija, u svakom slučaju Ministarstvo pravosuđa prati situaciju i pratit će naravno situaciju i uvijek postoji mogućnost naravno promjene propisa ukoliko i pooštravanje kazni, ukoliko se to pokaže kao mjera koja je potrebna. Razgovaralo se, čini mi se, početkom prošle godine puno o tome da će ministarstvo pripremiti jedan zakon koji bi služio upravo suzbijanju i govora mržnje, ali i lažnih vijesti i dezinformacija na internetu, na društvenim mrežama. Je li se još radi na tom zakonu, koliko se daleko stiglo s pripremom? Pa taj zakon... Planirao se zapravo zakon u trećem tromjesečju ove godine. Da, bio je on još prošle. U planu, da, prošle godine u planu zakonodavnih aktivnosti vlade i Ministarstvo pravosuđa bio jedan od nositelja tog zakona. Radi se o jednom području koje je vrlo široko i pitanje jedne međuresorne suradnje. Krenuli smo, znači, početkom 2019. godine sa preliminarnim radnjama koje su nužne da bi se osnovala radna skupina i da bi se u konačnici prijedlog izradio. Tako da je održano nekoliko sastanaka sa svim dionicima ovog postupka. Radi analize što nacionalnog, što komparativnih nekih rješenja. Međutim, u srpnju 2019. godine je Europska komisija najavila jedan zakonodavni prijedlog koji bi trebao regulirati digitalno tržište u cjelini, pa tako i pitanje govora mržnje i pitanje takozvanih fake newsa, odnosno lažnih vijesti. Bilo je nekih država, primjerice Njemačka, koja je napravila neko zakonodavno rješenje, međutim i komisija je u stvari dosta kritizirala to rješenje. I Francuska je krenula u tom smjeru, međutim, Europska komisija ih je zaustavila i u principu na neki način dala uputu da se malo odgodi donošenje tog propisa dok se stvar ne riješi na razini Europske unije. Sad onda i mi to čekamo. Tako je, čekamo, pratimo, jer je sugestija Europske unije da se ne rješavaju ta pitanja fragmentarno po nacionalnim zakonodavstvima, jer bi se mogao u stvari suprotan efekt postići, da nemaju svi građani Europske unije jednaku razinu zaštite. Govorimo o vrlo osjetljivom području. Jel? Da, naravno, jer je to uvijek pitanje balansa i tako slobode govora. Tako i je. Onda, dakle, ugrožavanje. Kao jedno od najvažnijih tekovina demokratskih društava koja se ne bi smjela ograničavati. Tako pretjerno. Je. Još za kraj pitanje, kao što su opasne, dakle, ove dezinformacije koje se šire po mrežama, još je opasnija navada da oni ljudi koji su ili u samoizolaciji ili bi trebali biti u samoizolaciji ili sumnjaju na to da su zaraženi, dolaze, dakle, u bolnice, bolničke odjele, u zdravstvene ustanove. Imali smo nekoliko slučajeva ovoga tjedna da su zapravo čitave na nekoliko sati zaustavljeni odjeli zbog sumnje da je neko sa koronavirusom došao na sam odjel. Je li to neka vrsta kaznenog djela? Može li neko ko tako postupa kazneno odgovarati? Pa opet bih ponovila što da je to primarno izuzetno neodgovorno ponašanje i da naravno da smo svi zgroženi takvim ponašanjem, dovođenjem na taj način u opasnost i zdravstvenih djelatnika, ali i drugih građana. Također treba reći da je i to kazneno djelo. Znači, bilo kakvo postupanje protivno propisima i protivno mjerama koje su nadležne službe izdale upravo u svrhu sprječavanja širenja zaraznih bolesti, samom činjenicom da je dovedeno u opasnost građani, zdravstveni djelatnici, već je kazneno djelo zapriječeno kaznom zatvora do 2 godine, a ako se ne pridržavajući, zbog nepridržavanja mjera i dođe do zaraze druge osobe, to je još teže kazneno djelo sa zapriječenom kaznom do 3 godine zatvora. Ali, kažem, država uopće resurse da nadgleda
sad je već više od 6000 ljudi u samoizolaciji. Ili je to pitanje slučaja, ako se otkrije, onda može biti kažnjeno? Pa pitanje je, opet kažem, primarno samo odgovornosti. Mislim, moramo znati posljedice. Građani moraju biti svjesni opasnosti do koje može dovesti nepridržavanje mjera nadležnih tijela. Nadzor osoba u samoizolaciji je primarno u principu stvar i zdravstvenih ustanova i zdravstvenih službi, epidemiologa i ostalih. A što se tiče otkrivanja prekršaja i kaznenih djela, tijela koja su za to zadužena, kao i kod svakog drugog prekršaja kaznenih djela, postupat će i u ovim situacijama na jednak način. Nadam se da će zapravo i oni koji okružuju ljude koji su samo izolacili ili trebali biti ili imaju bilo kakve spoznaje, također biti jedna vrsta civilnog nadzora, jer je jako bitno sada spriječiti širenje zaraze u Republici Hrvatskoj. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. 1.